klub Mosta Splitsko-dalmatinske županije. Izvolite, gospođo, što je bio razlog da se sazvali u presicu prije same sjednice? Što želite da vas? Želimo ukazati na jedan problem koji ovih dana se jako puno raspravlja u medijima, a to je poskupljenje smještaja u domu starih i nemoćnih osoba u Splitu, a to povećanje donesena je odluka upravnog vijeća 38. A stupilo na snagu 1.9. Znači u petak donesena odluka, a u ponedjeljak je već stupilo na snagu. Povećanje je 40%, to je značajno povećanje što sami štićenici su nas se obratili i ukazali na taj problem, da nije s njima raspravljeno, da ne postoji specifikacija zašto tako poskupljenje je visoko. I ono što želimo naglasiti, ako malo pratimo inflaciju u 24. koja iznosi od 2,2 do 4%, pitanje je zašto je onda ti 40%. Sama Republika Hrvatska sufinancira 240 eura, a županija 425, što znači skupa 665 eura mjesečno za svakog štićenika, a sami štićenici, recimo za jednu dvokrevetnu, taj iznos će biti sada 668. Govorimo da je ekonomska cijena u privatnim domovima 1500 eura, pa me zanima gdje taj novac se i u što će se utrošiti. Jer ako pratite samu prehranu, ono i koliki su troškovi, onda vam je to 11 eura dnevno za 3 obroka. Stavite malo na papir pa ćete vidjeti da se brojke ne slažu. Tu smo da ukažemo na taj problem. Štićenici pišu peticiju prema upravnom vijeću. Da li će nastati neka promjena ili ne, to ćemo vidjeti, ali moramo ukazati da je to najosjetljivija skupina ljudi i da ne možemo mirno preći preko tog velikog poskupljenja. Što ćete napraviti? Imate li neku kočarciju? Što ćete vi poduzeti kao pomeni vječnici? Pa mi ćemo zatražiti da nam se dostavi specifikacija svih troškova, jer pored ovih troškova oni imaju dodatne troškove. Ako ste malo pratili, to je recimo korištenje balkona 22 eura, korištenje klima frižidera. U 21. stoljeću vama neko naplaćuje u domu stari korištenje balkona ili samog frižidera, umjesto da se naprave odgovarajući uvjeti, sami štićenici to ne bi trebali sami plaćati i koristiti, pogotovo klima uređaja. Ali prije godinu dana više županijska skupština konstitutivna uprava nego samo upravna vijeća doma za stare? Da, znači promijenjen je statut upravnog vijeća doma starih i nemoćnih i sve upravljanje je prebačeno na upravno vijeće, znači više ne odlučuje sama županija, ali županijska skupština, odnosno vijećnici, što je po meni smiješno, jer je ipak to institucija, županijska institucija. U tom upravnom vijeću sjede tri člana uprave koje imenuje župan, odnosno županija, odnosno vladajući. Jedan je predstavnik djelatnika, a jedna je predstavnik samih korisnika doma. Znači oni imaju većinu, ta je odluka donesena, a možemo samo naglasiti da predsjednik upravnog vijeća ima 79 godina i na mnoge upite i samih štićenika ni sam on ne zna dati odgovor. Znači smatrate da je bilo to neopravdano? Neopravdano poskupljenje, ali nema specifikacije, jer imate čak jednu stavku, piše dodatni troškovi, jer vi ne znate na što se odnosi. Vi ste do sada plaćali te klime, balkon, frižider, ili je to novitet? To je novitet. Novitet? Pogotovo balkon. A to, toga nemate nigdje. Evo, ja sam pitala, imate recimo u Zadru, gdje isto je županijski dom starih i nemoćnih. Isto tako su cijene znatno niže, iako su i oni nedavno poskupili, ali sve ove dodatne usluge se ne naplaćuju. Rekla vam gospođa koja uvodite domove u ime županije da su usklađene cijene sa drugim domovima po Hrvatskom sličnim. Nije točno. Vi tvrdite da je skuplje u Splitu nego skuplje, u Zadru? Skuplje je u Splitu nego u Zadru. Koja je razlika? Razlika je negdje za dvokrevetnu sobu iznos vam negdje oko 180 eura. 180 eura razlika. Eto,
možete provjeriti. Proširenja djelatnosti doma zdravlja Splitsko-dalmatinske županije imat ćemo 8 novih usluga koje će se pružati, ali ono što bi ja ovdje posebno naglasila, to je nedostatak, odnosno upis medicinskih sestara u srednju školu, gdje imate ovu godinu upisano 74, a recimo imate sanitarnih tehničara 24, a potrebe za sanitarnim tehničarima su znatno manje, a imate u samoj bolnici nedostatak preko 300, odnosno 400 medicinskih sestara. Domovi starih i nemoćnih isto po svojim standardima moraju imati određeni broj medicinskih sestara, a nemao. Znači, nemamo kadra, a ne pratimo to i zanima me kako ćemo pružati usluge, a nemamo samo kadra koji će to odrađivati.